スニーマー、スニーマー。Poštovani gledalci, sa lijeve strane imate livadu, a sa desne strane također livadu. I evo, šumski medvjed. Ono šumska prepelca. Pazi kupane auto. Pa nek pazi on, šta će ja pazi? Šta ne gleda? Ja. Odgir, sin! Čekaj, majmune, jedan, jedan ti sve! Alo! Jebo mamu ludu! Joj sine, trči čovjek ko struja lud, jebo mamu!